uveli dva pojma, a to su rad i energija, gdje smo promatrali djelovanje sile na materijalnu točku i pošli od impulsa sile, dakle umnoška sile i infinitezimalne promjene vremena, što smo prepoznali kao djelovanje sile u smislu promjene količine gibanja. Posljedica toga sam pomak i to u smjeru koji definira put čestice, što ne mora biti uvijek i smjer sile. Dakle, potrebno je bilo razlikovati smjer sile uzduž pomaka materijalne čestice, što smo dobili skalarnim produktom između DRF. Taj umnožak smo nazvali radom, koji je međutim infinitezimalan, što znači da se F u principu može mijenjati, dok ukupan rad dobivamo integracijom po cjelokupnom putu. Dakle, mi s jedne strane imamo mogućnost da dobijemo rad, a s druge strane mogućnost da rad povežemo sa promjenom količine gibanja i dobijemo izraz uz pomoć onoga što nazivamo kinetičkom energijom, dakle mv kvadrat kroz 2. Vi vidite vezu između ta dva oblika u konačnom obliku, integriranom za konačne veličine, na ovaj način gdje se integral sile po putu od točke A do B prikazuje kao razlika kinetičkih energija u točkama B i A. Drugim riječima, mi možemo reći da se ovo manifestira kao jednakost između rada koji vrši sila i rezultirajućeg gibanja materijalne točke. Ili kada označimo rad kao negativnu vrijednost njegovog iznosa i nazovemo potencijalnom energijom, kao jednakost između negativne vrijednosti potencijalne energije i kinetičke energije. Odnosno, budući da integral uvijek daje neku proizvoljnu konstantu, kao zbroj potencijalne kinetičke energije koji je uvijek jednak nekoj konstanti. Kao primjer možemo izračunati potencijalnu i kinetičku energiju opruge. Mi možemo poći od ovog izraza i dobiti potencijalnu i kinetičku energiju korištenjem osnovne jednadžbe za oprugu koju smo prošli puta dobili ovdje. Ovakvim transformacijama dobijemo jednakost između m jedne polovine dv kvadrat i minus k pol dx kvadrat. I sad ovaj dio ovdje se svodi na diferencijalni oblik kojeg smo imali tu. Drugim riječima, dmv kvadrat kroz 2, to je ovo ovdje. A ovaj dio ovdje, to je infinitezimalni oblik rada. Naime, uz transformaciju koju daje opća jednadžba za harmonički oscilator, odnosno za gibanje, osciliranje opruge. Dakle, ovaj zakon je potvrđen i on vrijedi univerzalno svemiru i mi ovdje obrađujemo samo kinetičku i potencijalnu mehaničku energiju, ali taj zakon je puno univerzalniji, on vrijedi za bilo koju energiju i kaže da je ukupna energija u izoliranom sustavu uvijek očuvana. Ono što nam za daljnju primjenu treba, a daljna primjena će biti sudari, koji se još nazivaju srazovi, sraz, je još jedan zakon o očuvanju. U ovom slučaju zakon o očuvanju količine gibanja. Taj nam zakon kaže da ako na sistem čestica, ovdje su prikazane samo dvije, djeluje ukupna sila koja je jednaka nuli, onda je ukupna količina gibanja svih čestica konstantna. Dakle, možemo zamisliti ovdje n čestica i dobit ćemo u tom slučaju da je suma od P1 do Pn konstanta. Ovdje je važno prepoznati da čak i kada je i F1 i F2 jednako nuli, da ovaj zakon neizmijenjeno vrijedi. Drugim riječima, da li u srazovima, odnosno sudarovima, sudjeluju čestice koje međusobno djeluju jedna na drugu nekom silom,
kao na primjer gravitacijskom ili elektrostatskom, ili samo kugle koje se međusobno odbijaju, a ne djeluju jedna na drugu nikakvom silom, to je irelevantno. Dakle, materijalne točke mogu imati polje oko sebe, biti izvori nekih polja, ne moraju. Važno je samo da je ukupna sila nula. Dakle, ako se dvije kugle koje su nabijene privlače, sudare i odbiju, pod uvjetom da se ne dotaknu, ova jednadžba važi, ali isto tako važi i za kugle, kao na primjer ovdje, ako se kugle sudare i odbiju, potpuno istovjetna jednadžba vrijedi za kugle. I u tom smislu mi ćemo definirati nekoliko vrsta srazova. Jedna vrsta će biti savršeno elastični sraz, gdje će kinetička energija, ukupna čestica koje sudjeluju, opet ovdje su samo dvije, a može ih biti puno, jednaka kinetičkoj energiji čestica nakon sraza, s tim da se ne troši nikakva dodatna energija koja bi odgovarala deformacijama, vibracijama ili eventualno raspadu tijela. Zatim imamo totalno neelastični sraz u kojem može doći do deformacija i to na takav način da se nakon sudara tijela gibaju zajedno zajedničkom brzinom. Odnosno, zaustave se. Tako, na primjer, ovo bi bio neki model savršeno elastičnog sraza, a ovo savršeno neelastičnog. To isto tako imamo ovdje. Dakle, savršeno neelastični sraz i savršeno elastični sraz. Mi vidimo, s obzirom na ovu najnižu rečenicu, a kada se dvije kugle međusobno sudare, ako su jednakih masa, one će nastaviti zajedno se gibati po pravcu zajedničkom brzinom. Tu je važno uočiti da mi količinu gibanja kao sačuvanu možemo lijepo prepoznati na ovoj takozvanoj Newtonovoj koljevci, kao i ovdje. Ako odvojite dvije kugle, tamo će se odvojiti dvije. Ako odmaknemo manju kuglicu, na ovoj strani će se odvojiti samo jedna kuglica, ali će doći do niže razine, dok ako odvojimo veću kuglicu, ona će imati veću količinu gibanja nego što može preuzeti manja kuglica, dakle odvojit će se i sljedeća kuglica da bi mogla zadovoljiti zakon o očuvanju količine gibanja. Zakon o očuvanju količine gibanja je sličan u svojoj formi zakonu akcije i reakcije ukoliko postoji sila među njima. Dakle, ne kod kuglica, ali u slučaju opruge, kao ovdje što je prikazano na slici, ili u slučaju elektrostatskog privlačenja i odbijanja, kao sam napomenuo ranije, se to može podrazumijevati kao zakon akcije i reakcije, to je treći Newtonov zakon. Da bismo bolje opisali srazove, mi ćemo uvesti pojam centra masa, koji pojednostavljuje opis srazova, zbog toga što u laboratorijskom sustavu, kada promatramo dvije kuglice, kao što je ovdje prikazano, nakon sraza moramo baratati sa dva različita kuta, dok u sustavu težišta mi baratamo samo relativnim brzinama i jednim kutem s obzirom na originalni smjer gibanja čestice. To je važno u konkretnoj obradi ponašanja sustava, jer odvajanje ponašanja centra masa od relativnog gibanja omogućuje razumijevanje i interpretaciju gibanja planeta unutar sunčevog sustava, međusobnog gibanja planeta, razumijevanja spektralnih linija, odnosa između ponašanja elektrona u nekoj ljusci atoma s obzirom na broj nukleona. Budući da
je centar masa onaj koji će omogućiti razdvajanje, na primjer, gravitacijskog gibanja od centrifugalnog gibanja i kvaziklasični opis emisije svjetlosti iz atoma, ponašanje konstrukcija. Mi vidimo ovdje da ako za dvije čestice promatramo radijus vektor centra masa, značimo ga sa velikim R-om, onda radijus vektor do svake od ove dvije čestice iz nekog našeg ishodišta možemo pisati uz pomoć radijus vektora centra masa, radijus vektora razlike ta dva vektora i ovog omjera pojedinih masa i ukupne mase. Dakle, brzine će također biti izrazive na sličan način i ono što će nas zanimati je relativna brzina u jednom ovakvom sustavu. I vidite da ako se radi o izoliranom sustavu, dakle ako je ukupna sila nula na centar masa, onda možemo dobiti ovakvu dinamičku jednadžbu gdje će sila između čestica odgovarati ubrzanju reducirane mase. Na taj način mi smo dobili dinamičku jednadžbu koja će opisati sve čestice zajedno uz pomoć reducirane mase. Također dobivamo kinetičku energiju koju možemo razdvojiti na kinetičku energiju centra masa i relativno kinetičku energiju pojedinih čestica. I u slučaju da se centar masa giba konstantnom brzinom koja je osim toga još jednaka nuli, jer s obzirom na ovaj uvjet V mora biti konstanta, mi ćemo za kinetičku energiju dobiti isključivo kinetičku energiju relativnog gibanja čestica. Dodatna veza između ovih veličina je onda dana tu. Sada ono što je bitno uočiti, to je da u takvoj interakciji s jedne strane mi stalno vodimo računa o česticama koje imaju masu za koje je zadovoljen zakon o očuvanju količine gibanja. Dakle, kada obrađujemo i brzine, one su uvijek vezane uz masu. Prema tome, ako mi promatramo sljedeću situaciju da dva automobila kolidiraju na raskršću i pretpostavimo da je došlo do deformacija i da taj sudar možemo opisati kao savršeno neelastični sudar, odnosno da će se automobili nakon sudara nastaviti slijepljeni dalje gibati zajedničkom brzinom, onda mi ne možemo njihovu brzinu izračunati samo iz brzine koje su imali prije sudara, nego moramo uzeti u obzir količinu gibanja. Dakle, ako je ovo masa M, ovo V, neka je ovo V crtano i po iznosu neka su te dvije brzine jednake, onda bi prvi pokušaj za ukupnu brzinu, recimo V dvocrtano, gdje bismo samo zbrajali vektore, bio sljedeći. Sada hoćemo dobiti iznos ove brzine. To ćemo dobiti tako da ćemo taj vektor skalarno pomnožiti sam sa sobom i uzeti drugi korijen iz toga. Jer kad ga skalarno pomnožimo samim sa sobom, onda to znači da je to smjer tog vektora uzet u obzir u kosinusu puta iznos vektora puta iznos tog istog vektora. Dakle, ovo ovdje je jednako, to je očito nula, dakle ovo je očito 1. Prema tome, to će biti V dvocrtano na kvadrat i dakle, iz toga slijedi ovaj izraz. Sad to možemo napisati ovako. Isto skalarni produkt, prema tome V i V crtano će dati nulu jer je tu kut 90. A V i V i V crtano i V crtano će dati kvadrat iznosa tog vektora. Dakle, V crtano na kvadrat plus V na kvadrat. Budući da su iznosi ta dva vektora jednaki, onda to znači drugi korijen iz 2V. Međutim, to nije ona brzina kojom se auti nakon sudara gibaju. Zašto? Zato jer mi moramo to izračunati uz pomoć količina gibanja. P plus P crtano je
očuvano prije i poslije sudara, što znači da ćemo imati mv plus mv crtano da je jednako 2m, dakle mase su se slijepile, v trocrtano. I ako sada pokratimo te mase i ponovno na isti način kao i tamo dobijemo iznos za v trocrtano, onda vi vidite da zbog toga što je ovdje 2m, iz toga slijedi 2m v trocrtano, da je jednako drugom korijenu iz skalarnog umnoška kojeg smo već imali ovdje. Odnosno, slijedi da je to drugi korijen iz 2 kroz 2, v, i da je brzina dvostruko manja nego što bi slijedila iz direktnog zbrajanja vektora. Sad ćemo prijeći na jednu novu silu, a to je gravitacijska sila i novo poglavlje, Newtonov i Galileov zakon gravitacije. Što znači na dvije nove sile, dakle sile koje opadaju s kvadratom udaljenosti. Nasuprot konstantnoj sili, što pojmovno onda predstavlja razliku između gravitacijske sile koje imamo u prirodi i modela gravitacijske sile koje dobivamo aproksimacijom ovog prvog zakona za slučaj kad je jedna masa puno veća od druge. Počet ćemo sa Newtonovim zakonom gravitacije između dvije materijalne točke kojeg možemo eksperimentalno dobiti iz Cavendishove torzione vage. Ovdje je jedan model, dakle on nije funkcionalan, Cavendishove torzione vage, imamo dvije velike kugle i dvije male kugle i u sredini je zrcalo koje odbija zrak u svjetlosti. I onda kad je to pravi eksperiment, mi možemo postaviti izvor svjetlosti i zastor na kojem se vidi reflektirani snop svjetlosti vrlo daleko od cijelog ovog uređaja. Kugle moraju biti jako masivne, velike. Da se može vidjeti otklon koji nam govori da se kugle, za koje ćemo kasnije pokazati da se svode u zakonitosti na materijalne točke, privlače upravo po ovakvom zakonu. I sad je pitanje da li je ova masa i ona masa koju smo radili prošli put jedna te ista masa. Jer prošli puta smo vidjeli da se mase opiru u ubrzanju koje je uzrokovala elastična sila na opruzi na kojoj su se oni nalazili. Ako uzmemo te mase i međusobno ih stavimo na ovakvu Cavendishovu vagu, vidjet ćemo da se one privlače međusobno točno po ovom zakonu. Ali ako mi promotrimo drugi Newtonov zakon, onda vidimo da se s jedne strane nalazi Newtonova gravitacijska sila koja opada skoro kvadratom udaljenosti, dakle minus gama m1 m2 kroz r kvadrat r0, a s druge strane se nalazi recimo m2 crtano d na kvadrat r po d t kvadrat. I kad mi ispustimo ovu kuglicu, onda ona pada po nekom zakonu koji je još ne sasvim na poznat, ali je na ovom slajdu. No međutim, masa koja se opire ubrzanju unutar tog zakona
ne mora nužno biti jednaka masi kojom se privlači ta masa sa drugom masom, u ovom slučaju sa Zemljom. I zato se mi pitamo, kao što su se pitali ranije, kad smo radili oprugu, na koji način se ponaša materijalna čestica, odnosno koji je funkcionalni oblik puta s obzirom na vrijeme materijalnih čestica, jedna s obzirom na drugu, u slučaju ovakvog privlačenja. Da bismo to vidjeli, mi ćemo promatrati takozvani Newtonov slobodni pad. Mi ćemo poći od pojednostavljene pretpostavke da je m2 crtano jednako m2. U tom slučaju ćemo dobiti ovakav oblik gdje ćemo pretpostaviti da je masa Zemlje puno veća od mase tijela. Dakle, nećemo baratati sa centrom masa, nego ćemo direktno primijeniti ovaj oblik koji možemo svesti na ovakav pojednostavljeni oblik diferencijalne jednadžbe samo zato da bismo vidjeli koje može biti rješenje te diferencijalne jednadžbe. Pokazuje se da nakon množenja ove jednadžbe sa dr po dt mi možemo to izintegrirati i dobijemo ovakvu jednadžbu, ali ta jednadžba je esencijalno nelinearna jer ovdje imate na kvadrat. Drugim riječima, ne može se egzaktno riješiti, možete dobiti jedan razvoj u red koji je prikazan ovdje na slici gdje je p treći korijen iz 9t na kvadrat kroz 2, a duplo v je 1 kroz x, 0, minus v 0 na kvadrat kroz 2. I sad, ako mi precizno mjerimo prevaljeni put u nekom vremenu, i ako je ta preciznost vrlo velika, onda to znači da je ovaj opis u redu i da se zaista može dokazati da je troma masa jednaka teškoj masi i postoje puno bolji eksperimenti za to od ovog koji pokazuju univerzalnu vrijednost ovakve pretpostavke koja je osim toga bila jedna od početnih pretpostavki za opću teoriju relativnosti. Dakle, teška masa jednako tromoj masi i to bi bila pauza.